Idemo dalje. Novi izazov. Za ovaj nam treba jedan ručnik. Važno je da smo prije toga obrisali pod i da je pod čist. Ručnik ćemo staviti tako da glava uvijek bude na ručniku. Spajamo dvije vježbe. Dvije vježbe koje su nam poznate. Pokazat ću vam kako. Legnemo na leđa. Ruke su iznad glave. Noge su opružene. Prvi dio vježbe. Zamah rukama, glava gore, jedna noga. Izdah. Vraćamo se natrag. Druga noga. Izdah. Ponovimo još jednom. Izdah. Trbušnjaci. Izdah. Brzo se okrećemo na trbuh. Desna ruka, lijeva noga. Lijeva ruka, desna noga. Desna ruka, lijeva noga. Lijeva ruka, desna noga. Okrećemo se brzo ponovo natrag i osvojili smo jedan bod. Idemo vidjeti koliko toga ja mogu. 3, 4, sad. Okret. Okret. Jedan bod.